Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na području županije ponovno slučaj ilegalnog prijevoza migranata. Čak 12 osoba iz terenca britanskih registarskih oznaka ozlijeđeno je u prometnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 20 sati na autocesti kod Slobodnice. Bježali su od policije, a vozač je tom prigodom izgubio nadzor nad vozilom i pri tome su sletjeli u žičanu ogradu pa u odvodni kanal. 10 putnika prevezeno je u Brodsku, a dvoje u Novogradišku bolnicu. Policija još istražuje identitet ozlijeđenih, no pretpostavlja se da je riječ o migrantima koji su vrlo vjerojatno planirali put prema zapadnoj Europi. Ozljede su kod većine od njih 8 lakše tjelesne ozljede, mada su svi bili u dosta iscrpljenom stanju zbog vjerojatno pothranjenosti, boravka u uvjetima niske temperature jer su bili pothlađeni, izmoreni i vjerojatno i dehidrirani. Policijski službenici utvrđuju sve okolnosti njihova ulaska u Republiku Hrvatsku, isto tako konkretno iz kojih država strane osobe dolaze. Također, policijski službenici utvrđuju i činjenice vezano uz činjenje prekršaja, odnosno kaznenog djela, a sukladno utvrđenom poduzet će odgovarajuće mjere. Za nekoliko godina kuna definitivno ponovno odlazi u povijest, a Hrvatska će dobiti novu nacionalnu valutu. Naime, do kraja ovog mjeseca vlada i Hrvatska narodna banka objavit će namjeru uvođenja eura u što skorijem roku. I sami građani, a i ekonomski stručnjaci raznih su mišljenja. Neki smatraju kako će doći do inflacije i poskupljenja, drugi vjeruju da neće. Mislim da će nam to biti još veća banana nego sad. Ako smo dio Europske unije, bit će nam lakše ako imamo euro. Pa nije dobro. Pa zato što će biti još gore. Što će sve poskupiti, a novaca neće biti, plaća će ostati ista vrijednost, nije dobro. Pa mi smo onako visoko eurozirana zemlja, svi štedimo u eurima, krediti su sa valutnom klauzulom, dakle neće biti nekog. Pojednostavit će sve. Uvođenjem eura gubimo jedan dio suvereniteta i mislim da to nije dobro. Pa ja mislim da ga je trebalo davno uvesti. Pa eno, šta fali Crnogorcima, ništa. Oni nisu ni u Europskoj uniji pa imaju euro i sve štima. Mi to zapravo moramo uvesti jer smo pristupili Europskoj uniji. Da li će dobrog donijeti do sada tranzicijskim zemljama? Nije. U početku je bio loš efekt, kasnije se efekt popravio. Kako će biti kod nas, to će vrijeme pokazati. Smatram da bi u prvom dijelu trebalo biti određenih poskupljenja, a nakon toga da bi trebali uvesti ti pozitivne efekte eura. Za nas to ne znači velike promjene jer smo mi trenutno vrlo visoko euroizirana zemlja. Mi za sve što vrijedi više od 10.000 kuna već izražavamo to u eurima, bila to nekretnina, bila to pokretno vozilo ili štednja koja je velikim dijelom kod nas već u eurima. Doće u početku, bar se očekuje jedan mali pad kupovne moći. Ono što pozitivno možemo reći da nam uvođenje eura donosi, to su malo niže kamate na kredite. Međutim, ne velike jer je taj tečajni rizik vrlo mali i on je kod nas većinom sistemski. Znači osoba koja će dizati kredit u eurima neće imati kamate kao što ga ima u drugim zemljama, iako je to isti kredit u eurima, zato što je rizik naše zemlje puno veći. U prostorijama Doma obrtnika u Slavonskom Brodu sinoć je i formalno utemeljena zajednica branitelja Gojko Šušak. Zajednica će osim branitelja članova HDZ-a okupljati sve branitelje koji žele raditi na očuvanju temeljnih vrijednosti Domovinskog rata i zaštiti prava hrvatskih branitelja. Oko 100 delegata jednoglasno je za predsjednika zajednice izabralo Tomislava Gregurića, koji u HDZ-u neprekidno djeluje od 1989. godine. Uz predsjednika izabrano je i 16 članova županijskog odbora. Mi u našoj županiji imamo još 4 zajednice koje aktivno rade. To je zajednica utemeljitelja dr. Franjo Tuđman, zajednica žena HDZ-a Katarina Zrinski, zajednica mladeži Hrvatske demokratske zajednice i zajednica poduzetnika i obrtnika. I ovo je znači 5. zajednica i evo nadam se da će oni svojim radom, svojim specifičnostima doprinijeti i nekom boljitku i boljem, da kažem, programu naše stranke. Radit ću na omasovljenju. Znači da učlanimo i ostale branitelje koji su članovi naše stranke i koji nisu, a izraze želju da bi htjeli biti. Svi smo mi ratovali zajedno, suborci, prijatelji. Motivacija je što sam sam branitelj, što sam jedan dio života dao sebe za stvaranje Hrvatske države, tako da mi nije ništa teško. We'll be right back.
Sjajnu utakmicu na otvaranju nove sezone u drugoj ligi Istok odigrali su odbojkaši Marsunije koji su s 3-2 pobijedili aktualnog prvaka Osječki željezničar. Gosti iz Osijeka vodili su s 1-0 i 2-1 u setovima, ali su domaći došli do preokreta i do za njih velike pobjede s 3-2. Gubila je Marsunija s 2-1 u setovima, dok je željezničar u četvrtom setu imao vodstvo od 18-15, te je bio nadomak pobjede s 3-1. Međutim, Brođani uspijevaju s 25-23 dobiti četvrti set, te tako izboriti posljednji peti odlučujući. U njemu su bili znatno bolji od samog početka, te su ga na kraju s 15-8 i dobili za pomalo senzacionalnu pobjedu nad trostrukim prvacima ove lige u posljednje tri sezone. Pobijedili smo 3-2 prvu utakmicu željezničara koji je eto prošle godine bio prvi i pretprošle, ako se ne varam. Mislim da je prošle godine nije izgubio set ili nije izgubio utakmicu. Tako da to je, pokazali smo da smo bolji u utakmicu i evo drago mi je, malo smo se vratili neki stari igrači i mislim da će biti ovo dobro prvenstvo, da ćemo biti dobri. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka, uglavnom od 19 do 24 Celzijeva stupnja. Evo toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.